Poštovani uzvanici, cijenjeni gosti, dragi prijatelji, kolegice i kolege, drago mi je da vas mogu pozdraviti u ime knjižnica grada Zagreba, gradske knjižnice i svoje osobno ime. Drago mi je da smo se danas našli na otvaranju izložbe gospodina Tihomira Lončara i u to ime ja vam prenosim pozdrave naše ravnateljice knjižnica grada Zagreba, gospođe Višnje Cej, kao i voditeljice gradske knjižnice, gospođe Ismene Mejić. Pasionska baština kao i svake godine tradicionalno u gradskoj knjižnici. Ove godine 19. put po redu. 19 godina traje ta naša suradnja koja je i više nego plodonosna i koju se nadam da ćemo ostvariti dalje tako. Posebno mi je drago i čast pozdraviti gospodina Tihomira Lončara, zbog čije izložbe smo se danas svi našli ovdje. Zatim gospođu Evu Kirchmajer-Bilić, predsjednicu udruge Pasionska baština, kao i gospodina Dinu Milinovića, predsjednika Društva povjesničara umjetnosti Hrvatske. Drago mi je što ste se odazvali i hvala vam na vašem odazivu. Prije nego što krenemo ovaj službeni dio programa, dozvolite samo da vam se obratim s par riječi u vezi suradnje gradske knjižnice, odnosno knjižnica grada Zagreba i udruge Pasionska baština. Ovako, drago mi je da smo se okupili već na nama tradicionalnoj godišnjoj izložbi u okviru manifestacije Pasionska baština, kako smo rekli ove godine 19. put po redu. Sljedeća nam je jubilarna, 20. Suradnja gradske knjižnice i udruge Pasionska baština započela je 2004. godine i tada nitko od ljudi koji su započeli suradnju nije bio možda ni svjestan do kud će ta suradnja otići, odnosno kako će duhovno i kulturno obilje biti prezentirano iz naših raznih fondova u gradskoj knjižnici, iz naših odjela i odjela i zbirke. Manifestacija Pasionska baština otvorila je širom vrata fondovima i građi gradske knjižnice, odnosno knjižnoj, glazbenoj, likovnoj, grafičkoj građi, koja je tematski bliska s osnovnim ciljem i zadatkom same udruge Pasionska baština, a to je očuvanje, promicanje književnog, liturgijskog, glazbenog, vizualnog i duhovnog stvaralaštva. O ulozi i značaju same manifestacije, kako u Hrvatskoj, tako i u zemljama Europe u kojima žive Hrvati, ne treba trošiti previše riječi. Njezin kulturni, duhovni značaj temeljen je na vrijednostima kršćanske i kulturne civilizacije i kao manifestacija svake godine doživljava svoj procvat. Naša višegodišnja suradnja s udrugom rezultirala je prvotno izlaganjem rijetkih knjiga i rukopisa, prvotisaka misala iz zbirke rijetkih knjiga i rukopisa, no kroz sve ove godine izlaganja predstavljali smo i ostalu građu iz drugih fondova. Ovogodišnja likovna izložba, to mi je drago naglasiti i još jedanput podsjećamo, prva je likovna izložba nakon 2007. godine. Tada je doajen hrvatske likovne scene Ivica Antolčić izložio u našim prostorima svoju uskršnju priču u 14 slika pod nazivom Mir vama. Zato smo zadovoljni da smo uspjeli realizirati suradnju s gospodinom Lončarom i da se njegova izložba danas otvara u gradskoj knjižnici. U toj dobroj vjeri i nadi u buduću suradnju pozivam gospođu Evu Kirchmajer-Bilić, predsjednicu udruge Pasionska baština, da nam se obrate u ime udruge. Gospođo Kirchmajer, izvolite. Dobar dan svima želim. Zahvaljujem gospodinu Igoru Pugelniku evo na još jednom u nizu suradnji s udrugom Pasionska baština i kao što je istaknuo na godinu jednom ne malom, zaista velikom jubileju, te evo se nadam i obećajem da ćemo ga obilježiti na dostojanstven način. Čuvši za njegov prijedlog da ove godine predstavi izložbu Križni put, postaje križnoga puta likovnog umjetnika Tihomira Lončara, dakako da sam ju objeručke prihvatila i predstavio mi ju je dakako putem interneta njegove radove. Međutim, evo danas kada sam ušla u ovaj prostor, zaista sam ostala zadivljena, gotovo sam ustuknula
pod snagom postaja pojedinih i njihovog značaja, te mi je stoga posebno i drago da je gospodin Pugelnik upravo otkrio taj rad, taj opus gospodina Tihomira Lončara na jednoj možda manje uočenoj izložbi postavljenoj prije 2-3 godine u prostoru u Dubravi. Na ovaj način, evo, vjerujem da ovaj divan prostor u dvorani, odnosno knjižnici, odnosno predvorju prostora u kojoj boravi knjižnica na Starčevićevom trgu je zaista dostojno mjesto za ovakvu izložbu, te da ovdje zaista i dolaze ljudi koji i posuđuju ili koji surađuju s gradskom knjižnicom i da neće ostati ravnodušni na ovu izložbu. Evo, baš je možda riječ ravnodušnost nešto što iz ovih radova izlazi, kako sam ja doživjela, odnosno suprotno ravnodušnosti, pogled Kristovih očiju pun ljubavi, zapravo negdje zabrinutost okolnih likova za njega, Veronike, njegove majke ili jeruzalemskih žena, dok njegov pogled kao da bez obzira u kakvoj se boli nalazi, njih tješi. A s druge strane, možda našu današnju ravnodušnost čovjeka 20. i 21. stoljeća prema mnogim duhovnim vrijednostima, odnosno prema postajama križnoga puta, prema onome što možda i svaki dan svatko od nas u svome životu zacijelo doživi, vjerojatno i svih 14 postaja križnoga puta. Ove godine Pasionska baština, dakle, održala se od blagdana Čiste srijede, od samog početka Korizme, i održava se do Velike srijede, 5. travnja, u crkvi Majke Božje Lurdske, sinjskim napjevom Gospina plaća. Održali smo preko 60 programa, preko 50 u Zagrebu i ostalo izvan Zagreba, glazbenih, likovnih, dakako, književnih, onih koji predstavljaju klasičnu, odnosno umjetničku glazbu i onu tradicijsku pučku koju nasljeđujemo i baštinimo stoljećima u hrvatskome narodu. Predstavili smo niz mladih glazbenika koji su, evo, nadamo se, perjanica i budućeg života ne samo Zagreba, Hrvatske i Europe, nego i pasionske baštine i njihovih vlastitih opusa i dijela. Silno mi je, evo, drago i želim i dalje, pozivam što se tiče područja i književnosti i likovnosti, sve koji žele i mogu i znaju, na još intenzivniju suradnju. Hvala i glazbenom odjelu, hvala kolegici Divni Šimatović koja, evo, u svakom prostoru u kojemu nemamo mogućnost orgulja ili klavira ili drugog glazbala, zapravo itekako profinjenim programom oplemenjuje naše susrete. I ono što mi je dakako želja jest da i likovna i književna i glazbena umjetnost budu sintetizirane, povezane, okupljene u zajedničkom izričaju bez nekog odvajanja, odnosno da u tom izričaju obogaćujemo jedni druge. Ušavši u veliki tjedan, pozivam vas još na naša 2 programa koja slijede, te vam zaista želim, vama i vašoj obitelji, sretan i blagoslovljen najveći kršćanski blagdan Uskrs. Hvala vam lijepo.
Zahvaljujem gospođi Šimatović i prije nego što nastavimo s našim programom i prije predam riječ gospodinu Dini Milinoviću, dozvolite da vam se s nekoliko riječi ukratko opišem rad i djelovanje Tihomira Lončara. Tihomir Lončar rođen je 1953. godine u Vinagori. U Zagrebu je završio školu primijenjenih umjetnosti 1974. godine, a iste godine upisao je studij slikarstva na Akademiji likovnih umjetnosti u klasi profesora Vasilija Jordana, koji je završio 1980. godine. Prvu samostalnu izložbu imao je 1985. godine u galeriji Buljat i od tada je kontinuirano prisutan na domaćoj i međunarodnoj likovnoj sceni. 1993. godine u Muzeju za umjetnost i obrt predstavio na velikoj monografskoj izložbi svojih 107 slika, a 1999. godine u umjetničkom paviljonu u Zagrebu održava značajnu izložbu 3 godišnja doba. U izdanju nakladničke kuće Kontura 1995. godine objavljena je monografija Tihomira Lončara, autora Stanka Špoljarića, a 2008. godine izdana je nova monografija o radu i stvaralaštvu osebujnog slikara, autora Nikole Albanežija. Tihomir Lončar jedan je osnivač umjetničke grupe Kontra. O stvaralaštvu Tihomira Lončara 2009. godine snimljen je i dokumentarni film Drugi čovjek redatelja Miljenka Bukovčana. Tihomir Lončar do sada je izlagao više od 50 puta u zemlji i inozemstvu, a na hrvatskoj likovnoj sceni potvrdio se kao autor koji za osebujan pristup pejzažu neospornu autentičnost pokazuje i u dijelima sakralne tematike. Sada pozivam profesora Milinovića da vam se u kratkom izlaganju objasni. Sad i meni glas stane. Da se osvrne na rad i djelovanje Tihomira Lončara. Izvolite. Pa, hvala kolega Pugerlik. Ja se ne mogu osvrnuti na rad i djelo gospodina Lončara, jer smo se tek upoznali, ali se mogu osvrnuti na ono što vidim ovdje. Međutim, mi smo se dogovorili bili da ćemo reći riječ o temi ove izložbe, o temi koja je dakako prepoznatljivi križni put, i to zbog toga što je to kao prvo danas jedna od rijetkih tema umjetnosti, rekao bih. Možda se dotaknemo razloga zašto je to tako. Ali dopustite mi da na početku prvo vas sve pozdravim, da pozdravim organizatore Gradske knjižnice, da pozdravim kolegicu Evu Kirchmajer-Bilić, predsjednicu Pasionske baštine, kao i mog dragog prijatelja i bivšeg predsjednika Jozu Čikeša, koji je tu sa nama. I da kažem par riječi o tome što mi se čini da je Pasionska baština učinila u proteklih 30 godina, jer sad je tome 30 godina Pasionske baštine, 20 godina suradnje sa Gradskom knjižnicom, ali 30 godina Pasionske baštine. Ja sam uskočio negdje krajem 90. godina, negdje u vrijeme našeg prvog znanstvenog simpozija na Hvaru i na Korčuli. I njega se sjećam zato jer sam tom prilikom ja, a s nama je bio kardinal Pupar iz Vatikana, tadašnji ministar kulture države Vatikan, zato jer sam tada imao izlaganja na temu počeci prikazivanja muke u kršćanskoj umjetnosti. To me vodi do ove današnje teme, odnosno do moga sudjelovanja u današnjem otvaranju izložbe, što je, kao što sam rekao kolegi Lončaru, nešto što ne činim često, nemam naviku to činiti, jer nisam likovni kritičar, ja sam povjesničar umjetnosti. Ali kad sam vidio njegove slike, onda mi se odmah zapravo probudio onaj jedan dijalog koji se budi u povjesničaru umjetnosti, jednako kao što se budi i u samome slikaru. Jer kad on stvara križni put, onda se on prisjeća svih onih križnih puteva koje je vidio. Pa sakralne teme i jesu, kao što je gospodin Pugerlik lijepo rekao, sakralne teme i jesu na neki način u srži vašega slikarstva, Tihomire.
I onda kada danas gledamo dakle, rad jednog slikara kojega, budući da se ne bavim suvremenom umjetnošću, nisam dovoljno poznavao, onda u njemu prepoznajem jednu dugu tradiciju prikazivanja teme koja je zapravo fundamentalna u zapadnoj umjetnosti, zapadnoj kršćanskoj umjetnosti, odnosno u kršćanskoj umjetnosti općenito, ako ćemo tako, jel, kako zapadno, tako istočnoj. I onda se čovjek mora pitati zašto je tako i zašto je danas na neki način našim suvremenim umjetnicima toliko teško voditi taj dijalog sa svojim prethodnicima. To kažem zato jer smo u okviru Pasionske baštine bili organizirali i dalje ćemo, nadam se, organizirati redovito nagradne natječaje na temu muke u umjetnosti. Ja sam vrlo često bio u povjerenstvima za ocjenu tih radova i mogao sam vidjeti, mislim, što stiže. Bili su to natjecaj, odnosno natječaji koji su bili usmjereni prije svega prema mladim slikarima i umjetnicima, ali bilo je i starijih. Ocjenjujući te radove bilo je jasno kako naši današnji umjetnici, kako umjetnici općenito u svijetu, imaju problem sa temom muke, imaju problem sa temom raspeća na križu. Ono što Michelangelo nije imao, ono što Matthias Grünewald nije imao, ono što umjetnici tijekom 1000 godina nisu imali, mi je očito imamo. I to ne zato što nedostaje osobnog uvjerenja, što nedostaje osobne vjere, već zato jer je umjetnost negdje u krajem 19. stoljeća krenula u jednu revoluciju, to je revolucija moderne umjetnosti gdje se oslobodila tijela, oslobodila se figuralnosti, oslobodila se onoga što bi netko nazvao realističnosti. Kako prikazati čovjeka na križu ako se ne vratite natrag na ljudsko tijelo, ako se ne vratite natrag na izraz tih očiju? Eva je spomenula, mislim, izraz očiju Krista na ovome križu i on je doista toliko upečatljiv da mene odmah podsjeti na El Greca. Podsjeti me na El Greca, mislim, zato jer El Greco zna, koji je odrastao u bizantskoj tradiciji slikarstva, on zna što znači pogled. On zna što znači pogled one svete slike koja nas gleda direktno u oči i koja uspostavlja s nama jedan direktni kontakt. Kad kažemo ovo da je za naše umjetnike, pod našim, mislim, govorim općenito o umjetnostima našeg dana, teško na neki način uspostaviti kontakt sa tom tradicijom slikarstva, onda vam moram odmah isto tako reći da nisu sva razdoblja u povijesti umjetnosti bila jednako okrenuta ovoj temi. Sva razdoblja u kršćanskoj povijesti umjetnosti. Trebalo je otprilike 200 godina da se kršćanski umjetnici odluče pokušati prikazati, mislim, tijelo Krista na križu. Smrt na križu. I onda se čovjek uvijek pita zašto. I pita se, mislim, zašto je danas to tako teško, pita se zašto je tada to bilo teško. Neću reći zabranjeno, nije bilo zabranjeno, imali smo silu kršćanskih prikaza, ali trebalo je proći 200 godina, mislim, dok se nije pojavio mrtvi Krist na križu. I onda se vraćam na nešto što mi je gospodin Weg malo prije rekao kad smo gledali ove slike. Kaže, sviđaju mi se te slike jer one doista prikazuju čovjeka. One prikazuju Krista kao čovjeka. I doista kad malo bolje pogledate, onda ćete vidjeti kako osim ovih prepoznatljivih ikonografskih motiva koje vas uvode u onu biblijsku priču, od mučenja do razapinjanja, onda ćete vidjeti kako uz te tradicionalne ikonografske motive, koji su prepoznatljivi jer traju već skoro 2000 godina, Tihomir Lončar u te slike ubacuje motive iz suvremenosti, kao što su naljepnice Konzuma, Lidla, kao što su ekrani televizijski, čak smo i Đuricu Drobca prepoznali, vrlo lijepo prikazanog tamo, kao što su ulice, gotovo da čujem u tim slikama i zvuk tramvaja koji prolazi ispred ove naše gradske knjižnice u ovom prostoru koji je pomalo neuobičajen za izložbu, ali je, zahvaljujući već jednom tradicionalnom zapravo događanju koje traje 20 godina, postao prepoznatljiv. Evo, dokaz ste vi koji ste se okupili ovdje. Prema tome, u tom slikarstvu ima daha suvremenosti, ali to slikarstvo se ipak vraća na ono što sam rekao da je moderna u jednom trenutku bila napustila i zbog toga
se tako teško vratiti u te teme i zbog toga nas je tako teško uvjeriti da doista imamo razloga prikazivati nešto što je jedna od najvećih misterija u konačnici. Vjerovali vi u to ili ne, to je jednostavno tako. To je misterija kroz 2000 godina europske umjetnosti. Kad ga Michelangelo slika, kad ga slika Grünewald, mislim, on se sukobljava unutar sebe uvijek sa tom jednom te istom misterijom. Jel ja crtam čovjeka na križu, ili slikam, ili oblikujem, ili crtam Boga koji je umro na križu? Ja? Uvijek je jednostavnije, mislim, za slikara je to prirodno da kako ići prema onome čovjeku. Jer Krist, kao što svi znate, i ne moramo za to biti veliki vjernici, mislim, on je dvojna priroda. On je i Bog i čovjek. Prema tome, kad sam vam rekao, mislim da nije bilo 200 godina Krista na križu u umjetnosti kršćanskoj, premda je kršćanska umjetnost postojala, to je upravo zato jer su se ljudi isto tako pitali. Tada, kao što se danas pitamo, kako naslikati Boga koji umire na križu? Pogani, recimo, rimski pogani filozofi i tako dalje, za njih je to bilo jedno neprelazna prepreka, mislim. Bog ne može umrijeti na križu. Prema tome, ne znam, mislim, što je Tihomir Lončar mislio kada je slikao Krista na križu. Ja mislim da ga je prije svega doživljavao kao čovjeka, kao što je gospodin Weg rekao. Ja. Ja mislim da ga je doživljavao pomalo i kao sebe. Jer ja mislim da nema zapravo autora koji ulazi u ovu temu, a da ne želi na neki način biti prisutan tamo u Jeruzalemu 33. ili ne znam koje godine. Ja kad sam pisao, recimo, predgovor za izložbu Križnoga puta Dražena Trogrlića prije 2-3 godine, koja je dosta drugačija, jer Trogrlić je dosta drugačiji slikar, puno više okrenut apstrakciji, ali sjećam se da sam se nastojao na neki način sam sebe u pisanju tih par kartica teksta uvjeriti da hodam u koloni koja prati Krista, mislim, i onoga Šimuna Cirenca koji nosi njegov križ. Ja sam siguran da Tihomir Lončar isto tako dok slika ove postaje Križnoga puta vidi sebe u toj ulozi ili barem ulozi promatrača. Jer ovi neki promatrači u ovim slikama su doista, ja bih rekao, portreti njegovih ljudi, mislim, iz njegove okoline. Ljudi koje on prepoznaje i koje vidi. Neki se gube, na nekim slikama vi imate gotovo jednu apokaliptičku onako viziju, mislim, jednog neprepoznatljivog čovjeka, što može podsjetiti na rat, može podsjetiti na holokaust, može podsjetiti na sve grozote. Ali u mnogim licima prepoznajemo jednu bliskost koja odaje tu želju da se tome križnom putu priđe na jedan osobni, individualni način. I jedino tako, i jedino, mislim, kad je slikar dobar slikar, može nas uvjeriti da je imao dobar razlog da se bavi jednom temom koja je tema koja ga vraća natrag, opet ponavljam, vraća ga natrag u jedno takmičenje. Može to grubo reći. U jedan dijalog sa onim prethodnicima, slavnim prethodnicima, evo tu na ovoj slici, mislim, gdje je Tihomir Lončar prikazan kao jedan drevni zapravo slikar, gotovo renesansni, gotovo rembrandtovski slikar. No? Tu se najbolje vidi po meni ta njegova želja, mislim, odnosno ta stalna želja umjetnika da uspostavlja kontakt sa svojim prethodnicima. To čine i povjesničari umjetnosti. Ja kada govorim o ovome, ja ne mogu ne zaboraviti ono što je o raspetome Kristu na križu rekao André Malraux, polovicom prošloga stoljeća. O tome kako je to zapravo ona najveća kvaliteta kršćanske umjetnosti, utoliko, mislim, što po prvi put prikazuje dramu ljudske sudbine na križu. To antička umjetnost sa svim onim bogatstvom koje je proizvela nikada nije napravila. Prema tome, ja mislim da se ovako jednoj izložbi u ovome tjednu mora prilaziti doista i racionalno, jer vrednujemo na neki način slike koje gledamo, i emocionalno. Kako doživjeti slikara u ulozi koju je sam sebi nametnuo. A ta uloga ovdje u ovoj temi nije laka uloga. I zato hvala vam na izložbi, hvala što ste pričekali da se vratimo sa puta i vi i ja. Hvala Gradskoj knjižnici, gospodinu Pugelniku, mislim, što su me pozvali. Ovo je doista jedno lijepo iskustvo i drago mi je da je toliko ljudi prisutno. I još jednom bih ponovio, mislim da je Pasionska baština u 30 godina napravila izvanredno puno za prepoznavanje ne samo ovakvih dijela, ne samo vrhunskih dijela,
dijela vrhunske elitne umjetnosti, već cijeli niz pasionskih tema koji su prisutne u ovome narodu i šire u europskoj kulturi, kršćanskoj kulturi, stoljećima i tisućljećima. I pasionska baština je, mogu se samo prisjetiti recimo izložbe u Modernoj galeriji, mislim gdje smo imali izložbu pasionskih tema modernog hrvatskog slikarstva od Ljube Babića do Bele Čikoša Sesije. Mogu se prisjetiti krasnih izložba u muzeju Mimara koje smo imali sa pasionskim temama iz njihovog fundusa. Prema tome, pasionska baština je obuhvatila jedan cijeli niz likovnih dakle tih manifestacija koje su onda pokazale jednu puninu teme koja se lijepo sljubljuje sa glazbom. No, to ćemo ponovo čuti. Zapravo ove dvije, mislim, postoje zajedno i pasionska baština neće postojati, mislim, ukoliko odvojimo jednu od druge i ukoliko pritom ne nastavimo razmišljati o tome što uopće, mislim, ta tema za nas danas znači. Evo, toliko, hvala vam na povjerenju za danas i gospodin povjerenik. Ja se zahvaljujem profesoru Milinoviću na ovom zbilja iscrpnom i osebujnom izlaganju. Evo, iz prve ruke ste čuli što je pasionska baština, što je pasionska tematika, što je ono što mi baštinimo i što želimo na našim izložbama. Mi se polako približavamo kraju našeg otvaranja. Ja bih još molio samo gospodina Lončara da nam se obrati kojom riječi, a nakon toga završna skladba gospođe Divne Šimatović. Izvolite, profesor Milinović. Zbilja mi je, nakon onoga što je gospodin Milinović govorio, išta reći. Mislim, čovjeka nisam nikad vidio, prvi put ga susrećem, a on je toliko duboko ušao zapravo u bit onoga što ja jesam, moje opredjeljenja, moje stavove, moje slikarstvo, da sam ostao fasciniran. Ja vam iskreno čestitam. Ova vaša širina, ova vaša povezanost tradicije danas, modernog, nemornog problema koje imamo u slikanju tih tema. Sve mi to iznenadilo s kojom ste žinom i snagom to izrekli. Iskreno hvala. Evo, otkriće se za mene kao vi velite da ste povjesničar, a niste kritičar. Trebali bi biti i kritičar. Izvrsno vam to ide. Evo, zahvalio bi se organizatoru ove izložbe Gradskoj knjižnici sa gospodinom Pogelnikom koji je zapravo sve to iznio u smislu organizacije i svega ovoga što se ovdje već događa. Zahvaljujem se i gospođi Bilić, predsjednici udruge Pasionska baština. Evo, čestitam na 19 godina i nek se to nastavi. Hvala i gospodični Divnoj na ovom muzičkom prilogu i svima vama koji ste došli. Tu ima prijatelja i evo onda je prilika da vam, pošto nije još Uskrs, ali čestitam Uskrs i hvala svima na dolasku. Kada je gospodin Milinović govorio, onda čovjek vidi tu elokvenciju s kojom barata različitim temama. Ja sam samo slikar, meni je teško govoriti. Ja lakše slikam.